Dobar dan svima, drago mi je što vas vidim u ovolikom broju ovdje na prekrasnoj plaži Banj. Za one, ako ima tih među vama koji ste prvi put tu, vjerujem da možete uživati ovim pogledom na grad Šibenik, a i uopće ovdje i u ovo, ajmo reći, zimsko doba. Dobrodošli na presicu SDP-a. Osim mene, tu je supetarska gradonačelnica i članica predsjedništva SDP-a Ivana Marković i tu je naš saborski zastupnik Arsen Bauk. Ja ću jednu rečenicu uvodno, tema cijele ove naše presice i zapravo priče je Zakon o pomorskom dobru, odnosno ono što nas čeka u narednom razdoblju u Saboru, ali još važnije od toga da na nekakav najnormalniji način i da nas svi razumiju što želimo napraviti, što nas muči kod tog zakona. Detalje će definitivno reći gospođa Marković, ali ukratko, još jedan pokušaj HDZ-a da ukrade dio javnog dobra i da nastavi sa svojom praksom koju radi, pa ja bih rekao, otkad postoje, ali ajmo se koncentrirati na ovih nekoliko godina koje stvarno radi za njih kvalitetno za njih nekoliko godina. Ono što će SDP jasno reći od danas i što je cijelo vrijeme govorio i prije, ali pogotovo od danas pa u buduće, da te stvari više neće prolaziti. Borit ćemo se, ako treba, za svaki pedalj javnog dobra ove države. Borit ćemo se za plaže, ako baš hoćemo to. I ako imamo jasno uvjerenje da ono što je javno, treba ostati svim građanima Republike Hrvatske. Pozdrav svima, evo kako je Tonči rekao, mi se prvenstveno zalažemo za to da javno ostane javno, da opće dobro ostane u općoj upotrebi i to je ono što i ja proteklih 10 godina zastupam u svom gradu i što uvijek jasno i nedvosmisleno šaljem poruke. Prijedlog Zakona o pomorskom dobru prošao je proceduru javnog savjetovanja. Na njega je došlo negdje 1000 primjedba, sugestija, prijedloga ili nazovimo ih amandmana, što govori o važnosti i zainteresiranosti građana za ovu temu. Ono što je zajednički nazivnik svim tim primjedbama koje sam evo i pročitala i prostudirala su jedan vapaj, odnosno jedan jasan zahtjev da opće dobro, odnosno da pomorsko dobro treba ostati opće dobro i da treba ostati opće dobro u općoj upotrebi. Ono što je bitno na početku kazati da je temeljno i neotuđivo pravo svakog pojedinca, svakog od nas, bilo građana Republike Hrvatske i naših gostiju, je nesmetan pristup pomorskom dobru. Upravo ovakav prijedlog Zakona o pomorskom dobru to pokušava promijeniti, jer već u samom uvodu zakona u članku 11 se uvodi za nas neprihvatljivo tumačenje da se pomorsko dobro može staviti i ograničiti van opće upotrebe temeljem koncesije. Dalje što nam je neprihvatljivo jest podjela plaža koje do sada nisu postojale u Zakonu o pomorskom dobru, njihova podjela na javne plaže i one plaže koje će biti rezervirane za plaže hotela, turističkih resora i kampova. Ovaka podjela plaža je za nas potpuno neprihvatljiva te ćemo inzistirati i kroz ovake presice, kroz naša priopćenja i naravno kroz amandmane u Sabor da se ovakva podjela plaže u potpunosti izbriše. Ono za što se mi zalažemo jeste da plaže, jedina podjela može biti na prirodne ili na uređene i plaže moraju ostati javne, moraju ostati u općoj upotrebi i na raspolaganje svima nama. Želimo da ono što je dostupno građanima ostane dostupno građanima i da ne bude manje dostupno građanima nego što je to danas. Ako će zakon ići u smjeru da nešto što je danas dostupno građanima bude manje dostupno građanima, mi ćemo biti žestoko protiv takvog zakona i iskoristit ćemo prvu priliku kad budemo u mogućnosti da ga promijenimo. Što se tiče najava iz Vlade, resorni ministar, gospodin Butković, je nekoliko puta javno rekao da neće biti zagrađivanja plaža. A ja ću mu reći da ću mu vjerovati, ali ako ne bude istina, da ću na svaku ogradu koja na plaži nikne zbog ovog zakona staviti njegovu sliku. Tako da, ako ćemo po nečemu pamtiti ovu vladu, onda bi je mogli pamtiti, ako ovakav zakon prođe, da Baniju nisu sagradili, ali da su nam plaže zagradili.